Draga braćo i sestre, u razgovoru kod frizera vode se različite počesto priče i polemike. Jedanput je frizer došao na ideju i razgovor poveo o tome kako mu se sve više čini da Bog uopće ne postoji. Čovjek koji je sjedio na stolici i u tom trenutku se podvrgao šišanju i uređivanju svoje duge brade, upitao je, a kako to misliš da Boga nema? Onda je ovaj frizer počeo iznositi one redovite konstatacije, pa vidiš koliko je zla na svijetu, koliko je ljudi koji čine zlo, koliko je nepravde, koliko nevinih strada, koliko se ratova vodi, koliko je nesreća koje ne možemo objasniti, koliko je nesretnih obitelji. Da postoji Bog, on kaže, to tako ne bi bilo. Ovaj čovjek je zašutio i nije imao nikakve argumente i na tome je ostalo. Nastavilo se šišanje i uređivanje brade. Kad je završilo, uredno je platio svoj račun, uslugu i pošao na ulicu. Hodajući ulicom vidi ovaj čovjek dosta ljudi koji su neošišani, duge kose, neuredne brade, nedotiranih brkova. I vrati se frizeru i kaže mu, znaš šta, frizeri uopće ne postoje. Kaže on, pa kako ne postoje, evo mene. Ne, kaže, kako ne postoje. Kaže, iziđi na ulicu pa ćeš vidjeti koliko je neošišanih, neobrijanih, neurednih ljudi. Da frizeri postoje, to ne bi tako bilo. Na to frizer reče, e da dolaze frizeru, ne bi tako bilo. A onda ovaj čovjek njemu dodaje, tako isto s Bogom. Bog postoji, ali ljudi k njemu ne dolaze. I zato su neuredni. I zato ona zla o kojima si mi pričao. Jutro su na ovo uskrsno jutro žene došle Bogu svome. Nisu one došle s očekivanjem uskrsno je. One su došle nošene svojom vjerom da odaju najljudskiju počast spasitelju svome, učitelju svome, kojeg su neprijatelji razapeli. A onda kad pođeš Isusu, događa se ono što je nama potrebno. Vidjeti odvaljen kamen. Vidjeti da više nije naš Bog zarobljen u grobu, nego da je Bog, Bog živih. Ne Bog mrtvih. Zato nas Isus uvijek poziva doći k njemu. Vidite, i ovdje se govori, kaže, kad žene dotrče do Petra i apostola, nema Isusa. Negdje su ga sklonili, ukrali, ne znamo gdje je. Slijedi potraga za Isusom. A to Isus i htio. Kad su ga učitelji pitali, učenici, dok je bio s njima hodajući na zemlji, učitelju, gdje stanuješ? On je kazao, dođite i vidjet ćete. Vi me morate tražiti da bi prestali biti neuredni. I ljudi dok to ne otkriju u svom životu, ništa se neće veliko mijenjati ni događati. Sve dotle mi nećemo razumijevati te stvari u kojima se mi možda nalazimo i u svojim teškoćama.
Svatko od nas sigurno, poput svetoga Pavla, ima ono što je kod Pavla bilo izraženo, trn u tijelu. I Pavao je, vidite, molio svoga gospodina Isusa, kojeg je tako žarko propovjedao, slijedio, žrtvovao se, da ga prođe taj trn u tijelu. A znate šta mu je Isus odgovorio? Dosta ti je moja milost, jer se snaga najbolje očituje u slabosti. Vidite, nije Bog došao otkloniti trn iz našeg tijela. Nije došao Isus uskrsnuti da bi nama riješio neke male zemaljske teškoće, brige, izazove, bolesti, zapreke neke koje nas tište. Nego nam kaže, dosta ti je moja milost. Jer se snaga, jer se veličina najbolje očituje u slabosti. Zato je Pavao mogao kasnije reći, jer onda kad sam slab, onda sam jak. Zašto? On je zapravo time rekao, po ljudsku slab, ali u Bogu jak. Kad dođeš do toga da ti kao čovjek ne uzdaš se više u sebe, nego da Bogu prepustiš da uđe u tebe, e to je taj trenutak, onda sam jak. U Bogu si jak. To je ta Božja milost. Dosta ti je, Pavle, moja milost. Ništa tebi više ne treba. Pusti trn u tijelu. Zato mi, braćo i sestre, uistinu moramo istinu otkrivati. A istina je susret s Isusom. Znate onu igru malu kada neka djeca ono spavaju negdje u krevetu i sad netko već leži i ovaj drugi doleti pa ga ono otkrije. Pa da se njega vidi kao eto razgolićena. Onda se djeca smiju. Uzme plahtu i uteče. A on ostane gol, drugi se smiju. Mi na neki način moramo to, ali na zreliji način u odraslosti svojoj doživjeti. Da se skine ta plahta s našeg života. I da se vidi sve. Pa neka se ljudi smiju. Pa neka se dogodi šta god hoće. Ali to je tek u tom razotkrivanju prava istina. Vidite, Isus je sebe razotkrio, plahta je ostala, povoji su ostali. On je ustao na život. Ne trebam biti više umotan. Zato se naš život mora tom cilju uputiti. Da mi tražimo Boga i onda će po našim djelima biti vidljivo, uskrsnuo je, postoji Bog. Ti moraš biti dokaz. Ti moraš biti dokaz. Na tebi mora čovjek vidjeti da si kršćanin. Vidite, veliki oni pisac koji tako voli Hrvate, Kanađanin, Michael O'Brien, pisao one čudesne romane Otok svijeta, Posljednja vremena i brojne druge. Njega pitaju nedavno u velikom razgovoru, zašto živiš? 80 mu je već godina. Kaže on, ja imam 6 djece. Imam 12 unučadi. Ja živim zato s mišlju. Ja nemam pravo biti svakakav. Ja moram biti, kaže, molitelj i svjedok svojoj djeci i svojoj unučadi. Ja nemam pravo živjeti svakako da se u jednom trenutku moje dijete ili moj unuk zastidi nad mojim životom. E to su mi, kaže, sada prioriteti. Vidite, braćo moje i sestre, možda mi o tome rijetko razmišljamo. Jesmo li nekome sablazan? Jesmo li nekome nelagoda? Jesmo li svojim životom nanijeli možda stid i sramotu na lice svoga ukućanina?
Imaš žasto živjeti. Čini dobro i širi ljubav. Neman pravo, kaže, loše živjeti zbog svoje djece i unučadi. Mi se u tom pravcu kad uputimo, tek ćemo da shvaćati što su te veličine našeg života, ta jedna malenost, kao sveti Bernard koji je govorio, pitaju ga što su glavne kreposti. A on 4 puta ponovio istu krepost, poniznost, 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 poniznost. Jer oholost ne može Boga naći. Oholost ne može ući u grob prazan. Oholost ne može povjerovati čudesima. Oholost ne može Boga moliti. Jer je oholost klica zla. Sotonin svijet. Nadutost ovozemaljske brige u kojoj se evo možda i mi na različite načine nalazimo. Nama samo treba grob da bude otvoren. Da se kamen s našeg života nekako skloni. Koji smo sebi možda i sami navalili zbog načina života, zbog svojih očekivanja, zbog tuđih očekivanja, zbog presinga moramo nešto ostvariti, moramo uspjeti, moramo završiti projekte. Sve je to kamen na našim životima. I potim mi teško dišemo. Teško dišemo. Jer moramo skinuti teret, teret sa sebe. Mi sad kao eto živimo u nekom posebnom izazovnom vremenu. Ludo je trošiti vrijeme u mislima kad će ovo sve proći. Apsolutno ludo. To će nas odvesti u traumu. To nas može odvesti u depresiju, u nemir. Nemojmo, braćo moje i sestre, razmišljati kad će proći ovo izazovno vrijeme, nego hajmo se pretvoriti u misao velikoga Viktora Frankla, jednog od najvećih psihologa kršćana u biti, ali Židov je bio, ali je kršćanske vrednote živio. Kad je on bio u logoru koncentracijskom, teško, muka, izazov, svaki dan gleda smrt, on kaže, ja sam prvi dan donio jednu odluku. Neću kao drugi zatvorenici čekati kad ćemo izići na slobodu. Kad će proći dani, pa ono križamo kao prije u vojsci. Križaš dane, to je užasno kad križaš dane, čekaš neki kraj. Ja to, kaže, nisam radio. Ja sam u svoj toj muci, bijedi, strahu, nemiru, gledanju smrti u oči. Samo razmišljao jedno, kako ću najbolje osmisliti svaki svoj trenutak. Kako ću najbolje u tim okolnostima ispuniti svoj dan? Kako ću svoj dan oplemeniti i obogatiti s onim što je moguće u tim okolnostima? E to mi moramo sad činiti. A ne mi sa svim silama domišljamo kad će ovo proći. Ne. Nego hajmo razmišljati kako i u ovom vremenu iskoristiti ove milosti. To je ono što kaže Krist. Dosta ti je moja milost. Ovo je milosno vrijeme za mnoge. Ovo je vrijeme kada će se možda mnogi i obratiti, susresti Boga, razmisliti o svom životu, biti svjesni da oholost ništa ne vrijedi, da moć i snaga ništa ne vrijedi, da kapital ništa ne vrijedi, da imovina ništa ne vrijedi, nego da samo vrijedi ono što je duhovno, ono što je nepropadljivo. U tom smjeru se mi upućujemo. I nemojte biti tjeskobni. Nemojmo biti tjeskobni. Pričajmo priče o životu, a ne o smrti. Pričajmo priče koliko ih je preživjelo, a bilo bolesno. Koliki su se vratili zdravi, a bili bolesni. Koliki su preživjeli, a sve su prognoze bile smrt. A i to ovaj svijet samo priča o smrti. Nemojmo o smrti pričati, nego o životu, braćo moje i sestre. Jer smo mi onako smrtni, prolazni. To je normalno. Nego hajmo u trenucima i u okolnostima i u kojima jesmo živjeti kao da Boga ima.
Jer je vječnost u uskrsnom Isusu naša. Amen.